Članovi Republičke komisije za provođenje referenduma o danu Republike Srpske, koji su narodni poslanici, pred tužilaštvom BiH se pojavljuju u svojstvu svjedoka, dok su ostali članovi komisije osumnjičeni. Poslanici Davor Šešić, Nedeljko Glamočak i Perica Bundalo svjedočili su o tome kako je došlo do inicijative za organizovanje referenduma u Srpskoj, kako su tekle pripreme, a tužilaštvo BiH zanima i sam tok referenduma. Mislim da je ovo politički predmet i mislim da bi trebalo se bavimo suštinskim problemima, to su korupcija i kriminal. Tako da mislim da ovo neće ići dalje. Nema ovdje ničije odgovornosti, referendum je demokratsko pravo građana, nije nikoga ugrozio, niće ugrožavati. Zabraniti referenduma još u ovoj državi bilo krajnje apsurdno. Mislim da ovo više politički proces, imajući u vidu sa čim se sve ova zemlja susreće, od organizovanog kriminala, političke korupcije do prijetnje terorizmom, mislim da bi akcenat pravosudnih organa ovoj zemlji trebao biti na tim pitanjima, ne na ovom, ali evo, imamo to što imamo. Mislim kako bude vrijeme odmicalo od izbora da će ovo padati u zaborav. Referendum se desio, sada je kasno govoriti o tom da li je trebalo ili nije. Ja sam lično bio protiv održavanja referenduma, ali to bio moj lični stav. Evo, pokazalo se da Narodna skupština opet mora da uskladi zakon sa odlukom Ustavnog suda. To smo mogli uraditi prije. U tužilaštvu BiH sutra će svjedočiti član Republičke komisije za provođenje referenduma o danu Republike Srpske Zdenka Gojković, poslanik Socijalističke partije u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Predsjednik komisije Siniša Karan još nije dobio poziv za svjedočenje, a prema informacijama iz tužilaštva BiH predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku, koji se nije odazvao pozivu za saslušanje, uskoro će biti upućen drugi poziv za saslušanje u svojstvu osumnjičenog u predmetu koji se odnosi na provođenje referenduma u Republici Srpskoj. Iako Dodik tvrdi da se neće pojaviti pred tužilaštvom BiH, te da će svjedočiti samo u Republici Srpskoj ili putem videolinka, izvori iz tužilaštva BiH rekli su nam da je advokatski tim Milorada Dodika dogovorio njegov dolazak, ali bi iz bezbjednosnih razloga iz istočnog Sarajeva do zgrade tužilaštva BiH u Sarajevu došao u blindiranom automobilu.